park i veliki drveni paviljon rado dođu i njihovi susjedi te mame s djecom. Šeću travnjakom, odmaraju se u hladu lipe, uglavnom uživaju u ljepoti zelenila koje su zajedno sa svojim učiteljima i terapeutima posadili učenici škole. Oni se ovdje školuju za pomoćna zanimanja kako bi stekli vještine koje će im dobro doći u životu. Uvjereni smo da će se svi đaci škole nad Lipom od srca radovati nagradi koju su svojim radom zaista zaslužili.